Vrijeme snimanja emisije u Drijemči je i vrijeme karnevala u cijelom kršćanskom svijetu. Ne zaboravljaju se ni lokalne maškare koje zatičemo u seoskom pohodu na kućne pragove. Trenutak je to opuštanja, maštovitosti, osmijeha i dobra druženja. Rijetka je to prilika da vidite svu mladost Drijemče, barem onih koji svih 365 dana u godini provode u svom mjestu. O značenju karnevala priča nam Mijo Jurić. Karneval ili fašnik neki kažu, je tradicionalna kršćanska veselica, svečanost pred sami početak korizme, to jest pripreme za Uskrs koja traje 40 dana i kada se po običajima, po starim crkvenim propisima i posti. Sama riječ karneval dolazi od talijanskog, što znači karneval, bez mesa ili mezopust, kako se nekad govorilo, i predstavlja onu zadnju veselicu prije čiste srijede, prije početka korizme i posta. I to je znači prilika da se još jednom svi provesele, plešu, popiju i naprave povorku kroz selo ili grad, tako da i ostale uvedu u svoje kolone, u svoje veselje. Dorime, interrimo ad appare dorime, ameno, ameno, lanciremo, dorime, ameno, o manare imperavi, ameno, timere, lanciro. Mjesna crkva u Drijemči, kako se to ovdje običava reći, je u vrh sela. O župi i crkvi priča fra Marko Antić. Nalazimo se u župi Drijemča. Župa Drijemča je relativno mlada župa, osnovana je 1986. godine i odvojena je od velike stare župe Breške. U župi Drijemča trenutno ima negdje oko 350 vjernika sa oko negdje 150 obitelji. Vjernici su dosta marljivi, rado pohađaju crkvu, vole svoj kraj. Ovu crkvu koju vidite iza mene su sagradili poslije rata od 1997. do 1999. godine, dakle u roku 2 godine, jer je stara crkva bila poprilično oštećena zbog ratnih djelovanja. Župljani su ponosni na ovu crkvu jer su dosta dali i uložili sebe, svoj trud, svojim prilozima, ali isto također i svojim radom. Posebno se ponose unutrašnjosti crkve jer se u crkvi nalaze jako vrijedne stvari, jako vrijedna djela od poznatih umjetnika. U Drijemči se nalazi jedinstvena vjerska infrastruktura, odnosno 14 malih kapelica koje sve zajedno od crkve do lokalnog groblja čine takozvani križni put. Nalazimo se na početku Kalvarije, dakle u župi.
To je 14 postaja Put križa koji se nalazi od župne crkve do groblja u dužini od 600 metara. Oni poslije Put križa govori o posljednjim događajima iz Isusova života neposredno pred njegovu smrt. A ova kalvarija je nešto jedinstveno u ovome kraju. Naime, u vrijeme korizme koje nam upravo prethodi neposredno pred Uskrs imamo na nivou dekanata, dakle 11 župa našeg tuzlanskog područja gdje vjernici hodočaste ovdje i imaju tu pobožnost Put križa. U tom vremenu dođe više hodočasnika nego praktično što vjernika bude ovdje, što obitava ovdje u našoj župi. Bilježimo i informacije o spomenicima, jedan iz Drugog svjetskog rata, te novi iz posljednjeg, agresije na našu zemlju. Nalaze se jedan pored drugog na uzvišenju s kojeg veći dio raštrkane Drijence vidite kao na dlanu. Ona je podignuta 2007. godine za žrtve sve one koji su pale od 40. i 45. godine. Tu ima nešto preko 100 Drenčana koji su pali u Drugom svjetskom ratu. Oni su od ti 102 te 102 žrtve, na primjer bilo je 33 od Blajburga, Blajburške žrtve. Njih 8 braneći Drijenču branilo je i Bosnu i Hercegovinu. Te za slobodu i cjelovitost ovoga kraja polažu svoje mlade živote, neka im je večna slava i hvala. Drinčo se nažalost ne može pohvaliti značajnim privrednim subjektima. Razlozi, kakvi god da su, radno stanovništvo je raštrkano po bosansko-hercegovačkim gradovima i naravno dijaspori. Apsolutni pionir u privrednom sektoru u samom mjestu je Vinko Stjepić, vlasnik fabrike stolarije Stjepić. Obzirom da nam je Vinko i domaćin i organizator snimanja emisije Na selu na sjelu, red je da predstavimo ovog zaljubljenika u svoje rodno mjesto. Da skratimo priču, Vinko se nakon završetka ratnih dejstava vratio u mjesto i sa kapitalom stečenim u inozemstvu odlučio pokrenuti biznis. Nisu ga mogli odgovoriti nikakvi dušebrižnici, pa čak ni vlastita žena, kojoj nije padalo na pamet da se vraća u tu neku Driječu na kraju svijeta. Razlogom je to bilo i razvoda, pa se naš Vinko odlučio za treći brak i novi život sa prilično mlađom suprugom. Hrabrost ili ludost, pitali bi neki. Međutim, kako vidjesmo, kockice su posložene baš onako kako je naš domaćin odlučio. Život dobro ide, posao još bolje. Na ovom prostoru nastaje najbolja i najkvalitetnija stolarija i proizvodi od drveta, vrata, prozori, stolovi, stolice, plakari, stepeništa, ormari, pa i kuhinje, spavaće sobe i šta sve ne. Vinko ističe kvalitet, stručan i predan kadar, zahvaljujući čemu ima kontinuirano tržište kako na području Tuzlanskog kantona, tako Bosne i Hercegovine i susjednih Hrvatske. Imate 6 djece, 7 dijete na putu, 2 puta se ženili, odnosno ovo je sada 3. put.
Vrlo živ, buran i nekako kontraživot. Drugi kada su išli iz Drijemče, vi se vratili, odlučili tu da živite, da započnete nekakav novi život. Pa, za sve to je kriva valjda sudbina. Možda što sam ja zavolio to svoje selo, što sam ovdje odrastao i kada sam iz Njemačke napuštao Njemačku i vraćao se, znao sam da sa svojih 10 prsta mogu zaraditi bilo gdje, da se na ovoj kugli zemaljskoj stvorim, da mogu od svojih 10 prsta hraniti sebe i svoju obitelj, a najdraže mi je bilo u mjestu gdje sam rođen i tako da sam riješio da ovdje započnem svoj život. Pretpostavljam da na jedan određen način predstavljate i podstrek drugim ljudima da se vrate u Drijemču, jer rušite one tabue u smislu toga da u Drijemči nema života. Ima, evo vidim po vama. Pa ako čovjek hoće raditi, on na bilo gdje na zemaljskoj kugli može živjeti od svog rada, a meni nigdje nije ljepše nego ondje gdje sam rođen i mogu svakome poručiti da se vrate u svoja sela gdje su rođeni i da tu počnu novi život. Ja sam vjerovatno specifičan, ja bih volio biti gladan u svome selu nego negdje drugo sit. A gdje god čovjek radi ne može biti gladan. I kada tako lijepo pričate, iskoristimo koju sekundu pa nešto i o poslu kojim se bavite. Pa ja sam treća generacija stolara u svojoj obitelji. Preradom drveta se bavio moj djed pokojni, zatim ga je naslijedio moj otac malo bolje to radio je kace i burad i prozore i vrata. Ja sam završio srednju školu u Loparama u fabrici stolica tamo i rat me zatekao u Njemačkoj. Poslije kad se rat završio, vratio sam se kući, obnovio kuću i počeo sam sa ušteđevinom koju sam donio iz Njemačke polako to ispitivati tržište i šta bi radio. Firmu sam osnovao 2003. godine i tako da sam svake godine upošljavao po jednog djelatnika. Sada trenutno upošljavam 10-ak djelatnika i tržište mi je cijela Bosna i Hercegovina, dio Hrvatske. Izvozimo malo i u Hrvatsku. Što se tiče, radimo samo za poznate kupce, znači proizvodi radimo i politika nam je da radimo što kvalitetnije i da ispoštujemo rokove, to nam za sada uspijeva. Ovo je podneblje idealno za obradu drveta, svud okolo je šuma, svud okolo imamo znači prirodne resurse, imam kvalitetne strojeve, stručnu radnu snagu i tako da se ja ne plašim za budućnost svoje firme. Duša je sada na mjestu, jer je Vinko Stjepić na svojoj zemlji i u svom rodnom mjestu. Na kraju razgovora, a što se tiče vlastitog biznisa, spreman je na nove izazove i narudžbe. Stoga izvolite kod stolara Stjepića u Drijemču.